poruka je bila napisana tako da uz okvir i odobrenje Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo se mogu održavati i skupovi koji ne uključuju ne nužno posjedovanje COVID potvrda, ukoliko se održavaju otvoreno. S obzirom da je Hrvatski zavod za javno zdravstvo prilično zatrpan sa takvim zahtjevima i s obzirom da već županijski stožeri i županijski zavodi za javno zdravstvo su itekako verzirani za sve poslove, praćenje epidemiološke situacije u konačnici i predlaganje mjera na županijskoj razini, mislimo da je ovo logično. Ne da sam našao vremena, već naši timovi, a to sam već kazao, i nakon sjednice Vijeća za unutarnje poslove, gdje je Hrvatska, kao što vam je pretpostavljeno poznato, dobila zeleno svjetlo po prvi puta na političkoj razini Europske unije, da je spremna za primjenu šengenskog akcija. I tada sam također kazao da naši pravni stručnjaci, pa i eventualno koliko bude potrebno i vanjski stručnjaci, će dobro proći kroz taj tekst, koji je zapravo jedan pravni tekst, i nakon toga ćemo vidjeti hoćemo li kakve poteze povlačiti, jer kao što vam je također poznato, postoji rok od 3 mjeseca u kojem se mi trebamo, odnosno možemo očitovati. A prije svega, meni je kao čovjeku teško da je poginulo dijete. Što se tiče svega ostaloga, taj postupak je još uvijek u tijeku i nemam namjeru ništa komentirati vezano za njega. Ljudski zbog toga žao, ako vam je već ljudski žao zbog smrti 6-godišnje djevojčice? Prije svega, kad govorimo o tim nalazima, to je upravo ono, kolega Krešiću, što se analizira i naravno da u onome što je bio podnesak hrvatske strane se u tom dijelu tvrdilo suprotno s obzirom na ono što je bilo dostupno kod izrade odgovora u ime Republike Hrvatske. Sud je poklonio očito povjerenje drugoj strani, što mi prihvaćamo kao činjenicu, ali sigurno da ne bi iznijeli cijeli niz argumenata preko Ureda zastupnice za prisudu Europskom sudu za ljudska prava, da nisu bili utemeljeni.